Kako sam i najavila, moj prvi gost je član predsjedništva SDP-a Mihael Zmajlović. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Vi u četvrtak imate sjednicu predsjedništva. Pretpostavljam da će jedna od važnih tema biti aktualno stanje u državi. Kako biste ga vi zapravo cijenili u ovom trenutku? Pa nalazimo se zaista u jednom izvanrednom stanju. Svjedoci smo toga svih ovih mjeseci i upravo tako se i treba ponašati. Dakle, SDP-u nikako i nikada nije bio cilj politički profitirati u ovakvim situacijama, no o nekim problemima i uočenim anomalijama želimo i moramo progovoriti i ne želimo šutjeti. Tako da je očigledno da u zadnjih nekoliko mjeseci se vlada ipak ne snalazi po pitanju upravljanja ove korona krize. I upravo iz tog razloga je i predsjednik SDP-a Peđa Grbin i pozvao premijera Andreja Plenkovića da održi sastanak sa predstavnicima oporbe i da se vidi na koji način svi zajedno možemo doprinijeti kvalitetnijem upravljanju ovom krizom. Očigledno je da je stožer izgubio povjerenje građana i da ove mjere koje se preporučuju ne daju određene efekte, to zapravo govore ove brojke, sve veći broj zaraženih i ajmo vidjeti na koji način možemo popraviti i zakonodavni okvir kako bi tijela koje upravljaju krizom imala možda jače i snažnije instrumente i kako bismo zapravo obuzdali tu brojku. Znamo da je nemoguće sve zaustaviti, da moramo voditi računa i o gospodarstvu, ali u svakom slučaju zdravlje građana nam mora biti na prvom mjestu. Da, sada se tu, kada ste spomenuli ove mjere, spominje i mogućnost nekakvog policijskog sata. Jučer je to na koalicijskom sastanku iznio Radimir Čačić, koji je sada dio vladajuće koalicije. On neke stvari kaže ovako direktno. Nije to podizanje panike, ali očito da se možda u nekom dijelu razmišlja upravo o tom potezu. Naravno, to će prije svega ovisiti o brojkama, a kao nekakva krajnja mjera, naravno, nikad ne treba posve isključiti ni lockdown. Po vašem mišljenju, je li isto prerano u ovom trenutku ići za početak, recimo, na policijski sat? Vidimo da on funkcionira i uveden je i u nekim zemljama susjedne Slovenije, primjerice. Pa mislim da se oko toga ne smije politički licitirati ko će prvi reći, ko će prvi to predložiti i onda tu izvlačiti neki kratkoročni profit. Ali ono što vidimo u zemljama koje imaju lošiju situaciju nego Hrvatska u ovom trenutku, da primjenjuju radikalnije mjere, dakle i policijski sat i određena, dakle, ograničenja određenih gospodarskih aktivnosti, zatvaranje kafića, kazališta i tako dalje, okupljanja, sve ono što smo zapravo imali prije nekoliko mjeseci i u Hrvatskoj. Dakle, vjerujem da će to biti možda neki od sljedećih koraka ukoliko se pokaže da ove mjere dosadašnje ne daju rezultate. A moja osobna procjena je, a i vjerujem većine građana, da očigledno da ne daju dovoljne rezultate. I mislim da je ključni problem su zapravo takozvane preporuke stožera. Sve su to nekako fleksibilne mjere. S jedne strane, one nemaju jasnu primjenu i ne odnose se jednako na sve. Tako, s jedne strane, dopuštena su vjenčanja, dakle, dopuštene okupljanje u crkvama, a s druge strane, razmišlja se o zabrani rada nedeljom i tako dalje. Dakle, to je sve nešto što unosi jednu zabunu među građane, oni gube povjerenje, ne vide smisao tih mjera i onda ih se na kraju, nažalost, i ne pridržavaju. Rezultat svega toga je ono što se moglo očekivati tijekom ljetnih mjeseci, da će se evo u ovim jesenskim mjesecima početi događati, da će brojke početi rasti. Dobro, Vlade, na ove vaše argumente mogu odgovoriti da bez obzira da li se neki građani pridržavali tih mjera ili ne, vidimo da je zapravo cijela Europa, cijeli svijet upravo sada zahvaćen očito ovim drugim valom koji je možda došao ranije od nekih procjena i da bez obzira, kažem, na poduzete mjere, te brojke za sada su visoke i rastu u svim državama. Tako je, to je točno, to dakle ne osporavam, no mislim da je Hrvatska se mogla puno bolje pripremiti. Vi sada imate situaciju da zapravo trpi cijeli zdravstveni sustav, to se moglo očekivati, no je li se moglo puno ranije pripremiti na to zapravo da nemamo ovako velike dugove prema veledrogerijama gdje nam sada prijeti da će veledrogerije zdravstvenom sustavu obustaviti isporuku lijekova. To je sada riješeno vatrogasnim mjerama s jedne strane. S druge strane, znalo se da će ovaj pritisak na zdravstveni sustav biti neizdrživ i ovim putem zapravo moramo odati svo priznanje zdravstvenom medicinskom osoblju, liječnicima koji zapravo to drže i nose na svojim leđima, no smatram da se pravovremenim i jasnim mjerama ipak se mogla ova brojka
obuzdati, jer ako se vratimo samo nekoliko mjeseci unazad, onda se Hrvatska hvalila upravo time da je poduzela neke mjere puno ranije od drugih država i uspjeli smo onaj prvi val uspješnije proći. Dobro, jel se vama čini da vlada, da, vam se čini da zapravo ljeto svi smo se opustili, brojke su bile zaista u jednom trenutku vrlo niske, da vlada nije računala, iako su svi govorili o tom puno gorem scenariju na jesen, kada je hladnije vrijeme, duže boravimo u zatvorenim prostorima, mislite li da vlada zapravo nema te razređene scenarije? Dakle, danas smo i propitivali saborske zastupnike o tome treba li uvoditi policijski sat ili lockdown. Kada su te neke brojke, kada se poteže ta i ta mjera? Mislite li da vlada uopće raspolaže tim scenarijima, da zna što radi? Dakle, stvoren dojam u javnosti da zapravo vlada nema jasan plan i to je odgovor na vaše pitanje, takav je dojam. Mislim da je nema, jer isto tako je neozbiljno najavljivati radikalne mjere 10 ili 12 sati prije nego što će se one primijeniti. Mislim da bi bilo vrlo važno i za građane i za gospodarstvo da se zna pripremiti što nas čeka, dakle, na te okolnosti. Određeno vrijeme prilagodbe je jako potrebno s jedne strane. S druge strane, građanima treba objasniti i smisao određene mjere. One su stroge, one su ponekad se čine nam radikalne, ali ako vidimo u tome smisao i ako znamo kolika je procjena, koliko će to trajati, lakše ćemo to izdržati. S jedne strane, s druge strane moraju biti propisane i jasne sankcije, jer suprotnom te mjere zapravo nemaju nikakvog smisla. Dakle, građani se toga ne pridržavaju i onda jedino što možemo je apelirati ovako putem stožera na to da je svaki sljedeći dan čuveno važan. Pitanje, da li ste za kažnjavanje zbog nenošenja maske? Sankcije određene postoje prema pravnim subjektima, dakle prema ugostiteljskim objektima, prema svima onima koje rade neke sadržaje, organiziraju neke evente, ako ima previše ljudi, ako se ne poštuju mjere unutar tog prostora na kojima se okupljaju ljudi. Dakle, to se itekako sankcionira. Međutim, jeste vi pri tome mislili upravo na činjenicu da se i obični građani ponašaju nonšalantnije, ne svi, ali jedan dio da, i da bi to trebalo kao u nekim europskim zemljama također jasno kažnjavati? Pa sankcija je uvijek krajna mjera. No bilo koja odredba u zakonu, u pravilima i bilo koje odluci, ukoliko nema jasno propisanu sankciju, onda mi znamo u praksi i u našem društvu da će se vrlo rijetko građani toga i pridržavati. Ne možemo apelirati samo na svijest građana, zato što nisu svi ni jednako informirani, niti su možda svjesni posljedica toga, na primjer nenošenja maski. Zato smatram da bi pravni, odnosno zakonodavni okvir trebao biti puno jasniji i određeniji, pa onda u tom smislu treba odrediti i određene sankcije u krajnjoj mjeri ukoliko se pojedini građani ne žele ne pridržavati Dobro, tih mjera. Dobro, sad da prevedemo ovo na jednostavan rječnik, vi ste za kažnjavanje ljudi koji ne nose masku. Pa u ograničenim uvjetima da, ukoliko imamo eskalaciju krize, izvanrednu situaciju, onda upravo to znači i sankcioniranje onih koji svojim ponašanjem zapravo ugrožavaju zdravlje drugih ljudi. Spomenuli ste ovaj poziv koji je predsjednik SDP-a Peđa Grbin uputio premijeru. Dakle, on je tražio jedan sastanak svih parlamentarnih stranaka. Što bi on po vama bila svrha tog sastanka? Dakle, vidimo sada i različite informacije. Neki traže od vlade da im da jasnu, punu informaciju kako je trenutna situacija i zdravstvena i gospodarska u zemlji. Da li bi to značilo i da se saslušaju neki vaši prijedlozi? U kom smislu bi išao taj sastanak? Pa tako, mi želimo reći da je ovo problem cijelog društva, ovo nije samo pitanje HDZ-a i SDP-a, dakle virus jednako napada i SDP-ovce i HDZ-ovce, dakle ne želimo politički profitirati, no mislim da se odluke trebaju vratiti na relaciju vlada i Hrvatski sabor. Ovdje se ipak radi često o odlukama koje zadiru u ne samo privatnost, nego i slobodu, građanske slobode hrvatskih građana, i zato je važna ta rasprava, ona, te odluke se moraju raspraviti i donositi i u Hrvatskom saboru. Evo, imate primjer gdje je nedavno Ustavni sud svojom odlukom poništio jednu odredbu Poslovnika Hrvatskog sabora kojim se ograničavala zapravo sloboda govora, načelo javnosti i rasprave. I to je ono što zapravo govori da trebamo donijeti zakonu za ove nove uvjete. Imate primjer u Zagrebačkoj županiji gdje se prije nekoliko mjeseci Skupština Zagrebačke županije odvila putem e-maila.
a nisu bili epidemiološki razlozi, nego je glavni razlog bio zapravo isključivanje javnosti i sprečavanje rasprave. I upravo da se to ne bi ponavljalo u cijeloj Hrvatskoj, da ne dolazi do zloupotreba s jedne strane i ograničavanje javnosti i načela rasprave, što su temeljna ustavna prava za zastupnike koji zastupaju hrvatske građane, da ne bi došlo do zlouporabe i s druge strane da ne bi došlo do ugrožavanja zdravlja. Mislim da takva pitanja treba kvalitetno riješiti i zato je naš poziv vladi, odnosno kompletne oporbe, da se sjednemo i da se u jednoj konstruktivnoj raspravi iznađu rješenja koja će biti dugoročna i održiva u ovakvim izvanrednim okolnostima. Dobro, sada se uvijek postavlja pitanje, vidimo da druga strana za sada vaša inicijativa ne pada na plodno tlo. S druge strane, kad pogledamo i rejting, bez obzira na sve ovo što se događalo, HDZ je tu uvjerljivo je na prvom mjestu. Možda su ljudi sumnjičavi prema potezima vlade, ali u cijelosti Andrej Plenković može biti miran, dakle u političkom smislu oporba očito ne smatra nekom snažnom sad problemom koji bi mogao stvoriti i provozivati i bockati ga stalno. Dakle, ima jednu posve čistu situaciju. S druge strane, vidimo da među koalicijskim partnerima vlada gotovo i dila. Jučer je bio taj koalicijski sastanak i što je, okay, kada je u pitanju rebalans i proračun, prijedlog proračuna za iduću godinu, niko nije imao nikakve zamjerke. Zašto bi on sada vama davao prostor? To je recimo jedno pitanje kada je i na neke druge situacije reagirao premijer, kada se je htjelo osnivati i saborsko istražno povjerenstvo, nekako je bio stav i njegov, a vjerojatno i u HDZ-u, da zapravo oporba na taj način želi dobiti nekakvu dodatnu pozornicu. Pa istina, dakle, on to zaista i ne treba, no ovo nije pitanje treba li premijer to učiniti, može li bez oporbe, nego pitanje njegove odgovornosti za vođenje Hrvatske. Ono što se čemu i građani svjedoče, a i ako govorimo o istraživanjima javnog mnijenja, sve manje građana vjeruje da ova vlada vodi Hrvatsku u dobrom smjeru, bez obzira na rejtinge. Dakle, ljudi su skeptični i ono što mi nudimo, zapravo nudimo jedan konstruktivan razgovor, ne da bismo kratkoročno profitirali, već da vidimo na koji način možemo urediti Hrvatsku u ovim izvanrednim uvjetima. Jer bez obzira što Plenković i HDZ u ovom trenutku ima većinu u Hrvatskom saboru, ona je čista, brojke govore da se Hrvatska nije pripremila za razdoblje koje je pred nama, niti za sljedeću godinu, niti je pripremljeni su temeljni dokumenti koji su nužni da bismo mogli doći do sredstava iz europskih fondova. Tu mislim prvenstveno na nacionalnu razvojnu strategiju koja se radi od 2017. godine. Ona je još uvijek u javnosti nije prezentirana. Tek su neke natuknice i naznake date u subotnjem sastanku koja je održana u vladi. No, kako bi evo našim građanima bilo jasno, to je jedan od temeljnih dokumenata iz kojih izvoru svi drugi dokumenti koji su nam nužni da bismo 22 milijarde eura koje su nam na raspolaganju u sljedećem financijskom razdoblju uopće na to mogli računati. S jedne strane, s druge strane, Hrvatska se oslanja, a to vidimo u projekcijama Ministarstva financija za sljedeću godinu, upravo na ta sredstva. Mi do tih sredstava nećemo doći tako lako, kasnimo u tome, nije provedena javna rasprava i bojim se da će efekti ove krize zdravstvene s jedne strane, s druge strane ekonomske biti puno, puno dublji upravo zbog toga što vlada nije u situaciju konjukture u ovoj zemlji koju smo imali prije ove pandemije, nije iskoristila za strukturne reforme, za pripremu gospodarstva upravo kako bi se Hrvatska u ovakvim situacijama, dakle, lakše nosila sa krizom i kako bi brže izlazila iz ovakve situacije. Dobro, ako slušate ministra financija, on će reći da je u protekle 4 godine svojim radom i prostorom koji je onda stvorio u proračunu omogućio da se ide sa svim ovim mjerama. Izračunao je vrlo precizno koliko je zapravo COVID kriza koštala Hrvatsku. To se penje gotovo do 28 milijardi kuna. Nije nimalo jednostavno onda kreirati i proračun za sljedeću godinu koji će, kako on sam rekao, biti fokusirana na očuvanje radnih mjesta i na upravo
upravo ove probleme u zdravstvu. Spomenuli ste sami ovaj problem s veledrogerijama, dakle ide najprije rebalans, dobar dio novca odlazi upravo veledrogerijama, 1,8 milijarde, dakle za pokrivanje ovih zaista ogromnih dugova. Što se tiče dakle i tog rebalansa i prijedloga proračuna, koja su neka vaša očekivanja? Vidimo da je nekakva procjena da bi pad BDP-a bio za ovu godinu prema vladinim projekcijama ipak 8%, dakle to ipak nije dvoznamenkasti broj. Možda nije tako sve crno? Pa ja bih volio da nije crno i naravno ne želim biti ovdje pesimist, ali ono što je činjenica je da ono što radi vlada su zapravo vatrogasne mjere i financiranje mjera vezanih uz korona krizu je zapravo ništa drugo nego zaduživanje. Hrvatska se zadužila. No moramo isto tako biti svjesni da u ovom trenutku na svjetskom i europskom tržištu zaduživanje je najmanji problem. Dakle, to nije predstavljao neki problem vladi. Ono što će biti puno veći izazov je da jednog dana kada izađemo iz ove krize, prvenstveno iz pandemije, da će taj novac trebati vratiti. A u međuvremenu, koliko se ne pripremimo, kao što sam rekao, za ovaj svježi novac iz Europske unije, s jedne strane, ukoliko ne odredimo koje su to nama strateški važne industrije koje će biti nosioci budućeg razvoja, tada ćemo biti u velikim problemima vratiti taj novac. Vjerujte mi da je danas bilo najjednostavnije zadužiti se, jer u ovom trenutku Europa i Europska banka je osigurala dovoljnu količinu novca kako bi se države mogle nositi sa ovom krizom. No neće biti jednako i neće biti svejedno kako se koja članica Europske unije zapravo sa time nosi u trenutku kada počnu dolaziti rate na naplatu. A vidjeli smo kako se hrvatska vlada ponaša kada dug prema veledrogerijama naraste preko 6, odnosno 7 milijardi kuna. S jedne strane i s druge strane nerazumijevanje i olako odbijanje našeg prijedloga SDP-a da se razmotri, dakle, odgoda ovrha građanima. Možda se, da, krenulo se zapravo s time. Za sada nekako je ta priča je stala, prolazi ako ima problema ispod radara. Dakle, nekako je dojam da se sada još uvijek pokušavaju ovršenici i dogovoriti sa bankama o nekom reprogramu. Dakle, vidjet ćemo kako će se razvijati dalje ta priča. Međutim, naravno, sve ove mjere, sve što je vlada poduzimala, pitanje je koji broj ljudi će spasiti. Veliki dio ljudi ipak misli da neće preživjeti ovu krizu bez obzira na sve što vlada poduzima. S druge strane, kada govorite o prioritetima, zanimljivo, danas je održan briefing gdje su Šveđani predstavljali borbeni zrakoplov Gripen, koji je također u ovoj ponudi, za koje je vlada odlučila da će donijeti odluku u prosincu. Mislite li da treba sada cijelu tu priču prolongirati s obzirom na situaciju? Pa, smatram da je to ipak pitanje koje ne smije biti podložno, dakle, trenutku i krizi u kojoj se nalazimo. Mi očigledno prema svim našim strateškim ciljevima takvu opremu trebamo. To je nužno za općenito za državu. Tako da mislim da pod pritiskom trenutne krize ne smijemo donositi pogrešne odluke. Mislim da u ovom trenutku treba ići u tom smjeru da Hrvatska bude, da ima potpunu kontrolu zračne svoje plovidbe i da se ide u takvu nabavku pod najpovoljnijim uvjetima, a paralelno sa time osigurati dovoljne mjere, odnosno novac za nošenje sa ekonomskom krizom u kojoj se nalazimo. Na predsjedništvu vjerojatno će biti govora i oko priprema za lokalne izbore. S obzirom na sve ovo što se događalo proteklih mjeseci u SDP-u, mislite li da će se stranka konsolidirati do tada? Ima naravno različitih ambicija i kada su u pitanju pojedini gradovi. Dakle, što ćete sutra sve dogovoriti? Odnosno u četvrtak. Pa već je, dakle, SDP već krenuo sa tim pripremama. Predsjednik je među prvim sastancima, radnim sastancima vezano uz pripremu za lokalne izbore održao upravo u Zagrebačkoj županiji, u Velikoj Gorici, od Istre pa sjevernog dijela Hrvatske. Dakle, priprema se i u obilazak, dakle, same Dalmacije. Paralelno je glavni tajnik obilazi organizacije. I te aktivnosti su zapravo započele. Mi ćemo na predsjedništvu, ono što ja očekujem, definirati određene rokove do kojih pojedine organizacije moraju iznijeti svoje planove, ciljeve, na koji način misle izaći na lokalne izbore. Vjerujem da će SDP tu polučiti
dobre rezultate, da ne vjerujem, dakle, ne bi se time bavio. Dobro, ali naravno bitka svih bitaka bit će u Zagrebu. Tu su sad nekako malo ipak šumovi u komunikaciji ili možda disonantni tonovi unutar samog SDP-a. Vaš predsjednik ostavlja mogućnost otvorenom da kandidat za gradonačelnika ne bude ujedno i isključivo iz stranke, dakle da ima člansku iskaznicu SDP-a, nego da se ljevica dogovori oko jednog kandidata koji bi možda imao najviše šanse pobijediti i Bandića, ali vjerojatno i nekog HDZ-ovog kandidata, jer se oni ozbiljno bruse na Zagrebu kada je u pitanju HDZ. S druge strane, Siniša Hajdaš Dončić kaže da SDP će imati svog kandidata, očito osobu koja dolazi iz same stranke, i imate ljude koji se već sada sami nekako uvjetno rečeno kandidiraju kada je u pitanju Zagreb. Dakle, Gordan Maras je zapravo neskriveno izjavio da on misli da bi bio najbolji izbor za kandidata za gradonačelnika. Pa Maras je predsjednik gradske organizacije grada Zagreba i ima ogromnu odgovornost zapravo pripremiti stranku za te izbore. No, ono što sam ja isto tako siguran, a nisam primijetio da ima po tom pitanju disonantnih tonova, je da SDP mora imati svog kandidata. Što to znači svog kandidata? Dakle, gospodin Grbin kad kaže svog kandidata, on kaže da je svaki kandidat kojeg podupire SDP, SDP-ov kandidat, ali to podrazumijeva da ne mora imati člansku iskaznicu SDP-a. Ja isto tako mislim da to nije nužno, ali prije toga to treba raspraviti i donijeti odluku zapravo na razini gradske organizacije. Ukoliko bude procjena da postoji takav kandidat koji bi bio bolji ili imao veće šanse da se konačno stane na kraj ovoj korupcijskoj hobotnici i mreži u gradu Zagrebu, onda takvu odluku treba donijeti. Mislim, što će biti ta procjena? O čemu će ovisiti te procjene? Ono, to je jako zanimljivo. Dakle, što znači te procjene? Imate dakle već nekoliko ljudi koji su otvoreno iskazali namjeru da se kandidiraju. Imate tu Tomislava Tomaševića iz Možemo, imate Renata Peteka, govorim sada dakle o lijevoj političkoj opciji, i s druge strane, evo, javlja se i vaš član, dakle Gordan Maras, ovo što ste sami rekli, predsjednik je najveće organizacije ove grada Zagreba. Sad je pitanje može li on povući do te mjere da ruši jednog Bandića. Pa to je upravo kao što ste rekli sami, sve to pitanje. Može li bilo tko od ovih kandidata koji se sada spominju, a nemojmo zaboraviti da ipak još da je 7 ili više mjeseci do samih izbora i nije baš sada da neće se pojaviti neki drugi kandidati, možda neka nova imena. Dopustite ipak da to dobro analiziramo, raspravimo i da donesemo odluku koja će biti zapravo usmjerena ka ostvarenju ovog cilja. A to je cilj koji, ja duboko vjerujem, većina Zagrepčana očekuje, da se naprosto stane na kraj ovom vodstvu grada, dakle ovoj koruptivnoj, korupcijskoj hobotnici koja zapravo guši razvoj grada. Ne znam da li ima smisla sada otvaramo temu i potresa. Nemamo vremena, ali uvijek ima smisla. A samo za kraj onda još i pitanje što se tiče vašeg angažmana na lokalnim izborima u smislu da budete kandidat. Hoćete li biti kandidat za zagrebačkog župana? Pa mislim da je u Zagrebačkoj županiji zaista došlo vrijeme za jednu novu energiju. Nažalost, tu se svašta dogodilo. Ta Zagrebačka županija često puta u sjeni grada Zagreba i možda ju dobro ne percipiramo, ali zapravo se događalo svašta. Dakle, sustav je potpuno blokiran, dolazi do kaosa. Aktualni župan je promijenio nekoliko strana, zaigrao je zapravo kolo i sa igračima, sa ljudima koji zapravo sada pune i naslovnice Crne kronike i neki su završili u Remetincu. Dobro, gospodin Kožić je rekao da vi to govorite, da vodite već sada prljavu kampanju, da ste izgubili saborsko mjesto i da sada pošto po to želite zauzeti poziciju župana Zagrebačke županije. Dakle, ja govorim samo činjenice. Dakle, činjenica je da je predsjednik skupštine Mato Čičak, koji je zamijenio gospodina Barešića, koji se trenutno nalazi u pritvoru pod ozbiljnim sumnjama za korupciju. Isto tako činjenica da je Kožić sklopio savez i sporazum sa upravo tim gospodinom Barišićem. Biće još vremena za ove analize, ali niste mi odgovorili zapravo na pitanje jeste li vi kandidat onda SDP-a? Da, prekinuli ste me pa niste rekli. Da, moja želja je kandidirati se za župana Zagrebačke županije zato što vjerujem da tu postoji ogromna energija, potencijal za razvoj,
za osiguravanje novih radnih mjesta, sve ono što do sada nije iskorišteno i što zbog nepotizma i blokade sustava do kojeg je dovedena ova županija može biti na korist građana. Smatram da za to imam energije i dovoljno znanja. Gospodine Zmajloviću, hvala vam lijepo za danas. Naravno, bit će prigoda da se ove neke teme još otvore i sami ste rekli što se tiče lokalnih izbora, do njih je još 7 mjeseci. Hvala na gostovanju u Newsroom. Idemo na kraću stanku, nakon toga vraćamo se situaciji u hrvatskim bolnicama. Vidjet ćemo i provjeriti stanje u KBC-u Rijeka. Uskoro nam se uključuje ravnatelj KBC-a Rijeka Alen Ružić.